Jače broj, stali! Dva! Stali! Tri! Stali! Četiri! Stali! Pet! Jesu li vojnici? Jesmo! Jače! Jesmo! Stali! Pet! Stali! Četiri! Stali! Osam! O! Bol! O! Bol! O! Bol! Stali! Deli! Stali! Deci! Još pet komada! Četito! Stali! Jedan! Stali! Dva! Stali! Tri! Hajmo! Stali! Četiri! Ajde upri! Stali! Pet! Balvan, stiži! Spusti desno! Balvan, stiži! Spusti lijevo! Kadu kampu, nema reda, nema reda, a da onda, a da onda, noći greda, noći greda. Thank you.
mi nismo mogli onu prvu, odnosno večer prije samog ulaska, mi nismo mogli na određen način još vjerovati da će se ići, jel? Nekako smo uvijek, ja kažem, ti Srbi su vješti u određenoj diplomaciji, u određenom laganju, nekako smo mislili da će oni i da neki svijet opet da svijet nam ne da da krenemo, ali znali smo da smo blizu. Knin smo smatrali i kad smo dobili zapovjed od našeg vrhovnika da krenemo, to je velik motiv ljudi bija, to je silna i tehnika i silna želja, silna volja, to se sve skupilo, tako da mi smo već prvi dan probili i već smo prvi dan mogli ući u Knin, međutim ipak smo željeli pustiti te civile da ipak izađu iz tog Knina i drugi dan stvarno smo ušli, ono što kaže, triumfalno i popeli se na tu tvrđavu, stavili na tu tvrđavi skupa sa 7. gardijskom brigadom hrvatski barjak i javili se odmah čitavoj javnosti. Knin je naš, ja smatram da a i dobio sam informaciju da su to bila veselja, a i kod nas u Kninu, a i u svim našim gradovima, jer ipak to je bio simbol konačnog našeg oslobađanja prostora koji su okupirani bili. Za vrijeme Oluje drugi imao zadaću biti u pripravnosti, pomoći našim snagama u bilo kojem pravcu gdje to bude bilo potrebno. Čak i vršiti desant, zračni desant po potrebi. Thank you.
jedan neopisiv osjećaj, gdje nismo bili svjesni u tom trenutku težine zadaće i čina koji smo radili, to znači skidanje srpske zastave i postavljanje hrvatskog stijega na drevnu kninsku tvrđavu.1995. godina ostaće zabilježena kao godina najvećih vojnih pobjeda od zapisanih ratova u kojima su sudjelovali hrvatski sinovi. Paralelno sa operacijama Bljesak i operacijama Oluja i na ovom prostoru istočne Slavonije također su se vodile operacije obrambenog karaktera na koje svi mi iz sastava zapovjedništva zbornog područja tada Osijek možemo i tekako biti ponosni. Naša zadaća je bila spriječiti prodore agresora i dakle osigurati čvrste pretpostavke da se operacija i Bljesak i Oluja mogu nesmetano odvijati. Kreni! Kreni! Kreni!
Operacija Hrvatske vojske pod nazivom Bljesak i Oluja je dokaz visoke spremnosti i izgrađenosti Hrvatske vojske, koja je bila poznata samo nama i ljudima u Hrvatskoj, a nije bila znana mnogima van. Najbolje upoznaju, ja to tvrdim, i to je potvrđeno u našim akcijama u nevolji. Najbolje se poznaju, zbliže i ostaje ta nekakva veza, trajnost, nešto što traje, što ne može se baš tako lako izgubiti i prekinuti. A to prva brigada je izuzetno dobro izgradila i očuvala i još uvijek gradi. Gospodine generale, dobrodošli. Čekali smo vas dugo, ali napokon smo se sreli. Načelnik štaba korpusa Selmanović. Brigadir Selmanović, čestitam izlazak na granicu. Drago mi je, gospodine Tuđman. Dobrodošli. Glavni tok je načelnik štaba. Čestitam. Evo, napokon smo doživjeli tu slobodu. Ovo je Korana, najljepša rijeka ovdje. Značaj profesionalizacije Hrvatske vojske imamo još od početaka Domovinskog rata iz 91. ali dovoljno samo da se vratimo na 95. godinu u zadnje dvije operacije Hrvatske vojske, Bljesak i Oluju, gdje je profesionalna vojska, odnosno gardijske brigade, odigrale ključnu ulogu u oslobađanju kako zapadne Slavonije, tako i takozvane krajine, odnosno okupiranog dijela Republike Hrvatske. Naravno, tu ne smijemo umanjiti ni doprinos koji su dale domobranske pukovnije,
ali tu trebam, mislim da trebamo naglasiti, koje se namjenski, baš za tu misiju, za tu zadaću obučavale u sklopu zadaće gardijskih brigada. Inače, u miru, temelj Hrvatske vojske zasigurno da će biti prosa vojska, odnosno onaj dio gardijskih brigada, koje bi u eventualnoj agresiji na teritoriji Republike Hrvatske trebale prihvatiti početni i glavni udar dok se ne bi cijela Hrvatska vojska uzbunila i postavila u svoj ustroj, odnosno mobilizirala. Zašto to gardijske brigade mogu? Mogu radi toga jer su to najmobilnije snage, to su gotove snage koje su svakog momenta, evo sada svakog trenutka, one su spremne za izvršenje zadaće bilo gdje to od njih se zatraži, na bilo kojem prostoru i pod bilo kojim uvjetima. Hrvatska vojska je najmlađa vojska među najmlađim vojskama u svijetu i to je vojska koja je pokazala svoje znanje i vještine na ratištu i došlo je vrijeme upravo izazova da je Hrvatska vojska i u međunarodnim okolnostima drugih svjetskih sila i vojski pokaže svoje rezultate, znanje, da razmijeni znanje sa drugim vojskama svijeta,
pa u tom omjeru i mi smo krenuli u izobrazbu hrvatskih časnika vani. Temeljni osnov za tu izobrazbu je ipak ustanovljeno i koje kod nas postoji je Hrvatsko vojno učilište i dočasnička škola gdje mi naš kadar tu educiramo, učimo po najsuvremenijim metodama i gdje smo dobili velika priznanja izvani naših časnika koji su završili naše škole. Ja. Među tim školama svakako treba pripomenuti dočasničke štabne škole koje su pokazali velike rezultate u vođenju i zapovijedanju tijekom rata. A samo jedan mali naglasak, oko 5200 ljudi je završilo naše časničke škole u Hrvatskoj, a velik broj već se nalazi vani, zapravo imamo dobre ponude da i dalje se školimo vani. A jedan svakako među najboljim pokazateljima za izobrazbu vani je West Point, gdje je naš kandidat prošao, to dobro znate, i bio među najboljima u klasi od 800 kandidata, a već za idući naraštaj 2001. pripremamo nove kandidate za upućivanje na West Point. Pa ako govorimo o 1995. godini, onda možemo sasvim jasno reći da je 1995. godina bila povijesna godina za Hrvatsku državu i Hrvatsku vojsku. Povijest će pisati i govoriti o onome što je Hrvatska vojska učinila tijekom 1995. godine. Prisjetimo se da je 1995. godine Hrvatska vojska i hrvatski narod porazili su neprijatelja i stvorili uvjete da se završetak rata na ovim prostorima završi sporazumima na miran način. 1995. godine
Hrvatska vojska je pobjedom u operaciji Bljesak, pobjedom u operaciji Oluja i u Bosni, kako su naše postrojbe stigle na oko 20 km do i 23 km zapravo do Banja Luke, rat je za Srbe bio definitivno završen. Oni su sasvim sigurno doživjeli poraz. Mi smo oslobodili cijeli dio naše domovine i stvorili uvjete da se Dejtonskim sporazumom na miran način razreši i pitanje istočne Slavonije, što se eto današnjih dana i razrešuje. Operacija Oluja, prvo bih rekao da je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo prvi puta sudjelovalo svim snagama. Znači da su sudjelovali borbeni zrakoplovi, helikopteri, transportni zrakoplovi, izviđački zrakoplovi, helikopteri, sve snage koje smo imali bile su angažirane u toj operaciji. Djelovalo je na nekoliko planova. Prvo, zadaće su nam bile da ostvarimo taktičku prevlast u zračnom prostoru, da zaštitimo zračni prostor, bojišnice prije svega, da spriječimo djelovanje srpskog zrakoplovstva sa aerodroma Banja Luka u Udbina. Drugo, da pružimo zrakoplovnu potporu našim snagama KOV-a. I djelovali smo čak, da kažem, i preventivno, jer su naši zrakoplovi trebali prije početka same operacije, kao što se i desilo, neutralizirati centre veze prije svega i zapovjedna mjesta neprijatelja. Operacija je tako i počela. I svi su registrirali da je Knin nakon naših djelovanja, radio Knin, da je prestao emitirati,
poslije odmah toga i Petrova Gora i ostale radiostanice, što je omogućilo i dezorganiziralo sustav vođenja i zapovjedanja neprijatelja, tako da su oni stvarno nakon naših djelovanja bili izgubili svaku vezu sa sobom, pa su čak i krenuli iz Drniša u Knina, nisu znali da su već naše postrojbe u Kninu. Znači, njihov sustav vođenja bio je totalno razbijen. Natruče, helikopter 305 sprema za letanje. Privak vodnija desetnik, Denis Pavović. Redu. Garant budućnosti Hrvatske države je naša Hrvatska vojska, a također i garant za provođenje ove mirne reintegracije koja dolazi pred nama. Ona garantira da će se mirna reintegracija provesti onako kako je zacrtalo naše vodstvo i državno vodstvo i naš predsjednik, kao i zapadne zemlje svijeta koje također garantiraju da će se mirna integracija provesti u onom dijelu onako kako su oni zamislili. Tijekom ovog Domovinskog rata, znači 1991. godine, mi smo na prostoru Istočne Slavonije goloruki uspjeli obraniti taj prostor. Danas, ovako naoružani, ovako opremljeni i s ovakvom ljubavlju prema Republici Hrvatskoj, mi smo spremni, sposobni i provesti odluke našeg vrhovništva koje će se postaviti pred nas, znači također i ako dođe do toga da i oslobodimo i taj prostor hrvatske zemlje i u njega uvedemo hrvatsku vlast.
možeš krenuti sa svojim grupom po Bretina 200. Te specijalna policija je svoje zadaće izučila tijekom Domovinskog rata. Uspješno se u isto vrijeme nosila i sa vojnim zadaćama, a isto tako i sa policijskim zadaćama. Sada specijalna policija trenutno obnaša zadaće u borbi protiv svekolikog kriminaliteta, ali poglavito u borbi protiv terorizma. Mi smo pokazali da u Hrvatskoj nema terorizma, jer smo učinkovitim čišćenjem posle Oluje i Bljeska očistili naše gotovo nepristupačne i pošumovite predjele u Hrvatskoj, poglavito naša gorja kao što je Dinara, Promina, Svilaja, Velebit, Plješivica, Ravna Gora, Papuk, Psunj itd. I cijenim da nema terorizma koji bi trenutno mogao ugrožavati Republiku Hrvatsku i sigurno življenja u njoj unutar Hrvatske. Ali očekujemo da će oni ljudi koji se bave terorizam izvana pokušati uvesti i teroriste i opremu, i zato cijenim da će naše obavještajne službe, informativne službe morati odigrati svoju zadaću u preventivi, a to znači dobro zaštititi granicu na graničnim prelazima i na kopnu, a i na moru, isto tako i na rijekama.
Pomorski diverzanti djeluju i samostalno svojim plovilima, malim gumenim čancima i nekim drugim prevozom, bilo s kopna, bilo s mora, i s brodovima, i posebno bi istakao njihovo djelovanje zajedno sa podmornicom koja je osposobljena za prevoženje diverzanata i za izvršenje tih daljinskih diverzinskih napada, ofanzivnih diverzanskih napada koji traju više dana u vrlo specifičnim uvjetima, što je izuzetan napor i traži dobru obučenost i dobru opremljenost. Evo, u tijeku smo da tu našu postrojbu dignemo na najviši nivo i po opremi i po uvježbanosti. Protivnika poznaješ, onda si već 70% bitku dobio. Oluja je upravo to. Post festum podaci pokazuju da se o protivniku znalo 95% pa i više. I tu je bitka već bila dobijena. I tako je dobijen rat u četvrtoj dimenziji. Četvrtu dimenziju, prepoznatljivost njezinu, vidjeli su mnogi, a poglavito strani stručnjaci. I to je budućnost kojom Hrvatska vojska u svom ustroju i uvjerljivosti svog nastupa kao preventive moraju ići. Prve korake već vidimo u zapovjedno-obavjesnom sustavu ratne mornarice, a sutra će uslijediti nadzor kopnenih snaga i kopnenog prostora, a potom i zračnog.
i stvorit će se jedinstveni strateški sustav zapovjedno obavijesni u kojem će se moći prikupiti informacija, protumačiti pojava, donijeti odluka i uporabiti snage u različitim scenarijima. Dolazimo do pojma koji je vrlo značajan u suvremenom ratnom umijeću, a to je vladati informacijom i odgovoriti na patologiju informacija. Odnosno, doći do informacije o protivniku, a istodobno onemogućiti mu da on dođe do njih. Onaj tko vlada informacijom, taj može vladati u integriranom bojištu. Ne tako davno, razgovarajući sa mnogim vani, rekli su jednu misao koja je posebno meni značajna, a i njihova konstatacija se sastala u tome da trenutno u svijetu postoji samo dvije vojske koje su uporabile na adekvatan način svoje zapovjedno obavijesne, odnosno obavještajne strukture i svoju vojsku. Za jednu rekoše da je Izrael, a za drugu da je Hrvatska. Cilja na daljini od 46.8 km smjera 196, 47.4 km i smjera 213 i 42.6 km i smjera 233. Koralj ovdje za Murinu 1 i Murinu 2, puna pripravnost. Murinu 1 i Murinu 2, puna pripravnost, razumijem. Ozajem svima, pripremi se za raketni napad. Pripremi se za raketni napad. Beo spreman za raketni napad. Viši ciljeve. Upisani balistički podaci. Posmata sektorski 210. Opasnost u smjeru 180. Koralj ovdje. Raketni udar na cilj broj 2 u 20. Izaberi cilj broj 2 kao raketni cilj. Izaberi cilj broj 2 kao raketni cilj. Start. Start izvršen. Prva raketa napustila. Raketa uključila radarsku glavu. Raketa uništila cilj. U redu. Procjeni strani vojne analitičara, jedan od presudnih čimbenika hrvatskog vojnog uspjeha je opremanje vojske u uvjetima totalnog embarga. Međutim, vojna industrija odigrala jednu od ključnih uloga. U uvjetima totalnog rata od hrvatskih potencijala, hrvatske privrede, smo uspjeli vrlo brzo oživiti jednu relativno jaku vojnu industriju. S obzirom da u bivšoj Jugoslaviji, u Hrvatskoj nije bilo vojne industrije, to je jedan značajan pomak strateški.
Kao prvo nastavili smo proizvodnju tenka T-84, zatim je razvijen prototip tenka Degman, zatim je napravljena haubica 122 mm što je cjelovit hrvatski proizvod, a razvijen je i usvojen je proizvod višecjevnog lansera raketa 122 mm Tajfun i Vulkan. Zatim je napravljeno dosta modifikacija na raketnom sistemu Orkan. Isto tako je i pokrenuta proizvodnja rakete Orkan u suradnji sa Vitezom. Zatim je samostalno razvijen i napravljen sustav protuzračnog sustava rakete Strela 10 Kro. To je samovozni sustav za srednje visine. Zatim je usvojena proizvodnja snajperske puške 12,7 mm, 20 mm, što je jedinstveno ovoga časa u Europi, i mnoge drugi proizvodi koje je hrvatska privreda uspjela napraviti sama. Međutim, nakon Oluje dosta je napravljeno na vojno-tehničkoj suradnji sa zapadnim zemljama. Konkretno mislim na suradnju vojnih industrija. Mi smo u pregovorima za kooperaciju, zajedničku proizvodnju sa nekim zapadnim zemljama i nadamo se da će to biti vrlo skoro. Jer jedan od konkretnih primjera je da smo nema dugo potpisali ugovor za kupovinu školskih zrakoplova Pilatus PC-9 koji će doći krajem ovog mjeseca za školsku obuku aviona. Međutim, važnije od toga je da će se dio proizvodnje Pilatusa raditi u zrakoplovno-tehničkom centru u Velikoj Gorici i jedan dio u Mostaru, bivši Soko Mostar. Prvi hrvatski gardijski zbor je korpus višenamjenskog karaktera sa zadaćama cjelovitog osiguranja predsjednika Republike, osiguranja predsjedničkih dvora, osiguranja prezidencije predsjednika, obnašanje svih vojnih počasti na državnoj razini, kako našem predsjedniku, tako i drugim državnicima koji posjećuju našu zemlju. Najpoznatiji dijelovi gardijskog zbora su njegov gardijski zdrug i ostale samostalne bojne, među kojima je prva počasna bojna koja daje počasti ovo što sam malo prije rekao. O zboru reći u zadnje dvije godine je vrlo teško, ali mogu se slobodno pohvaliti ne sebe, nego sve ljude koji su stvarali ovaj zbor i borili se, a posebno gardijski zdrug koji je sudjelovao u svim akcijama Domovinskog rata. Zadovoljni moramo biti i u ovome dijelu gdje dajemo osiguranja drugim državnicima koji dolaze u našu zemlju, kao što je Clinton, predsjednik Amerike, Sveti Otac Papa i drugi državnici koji su posjećivali našu zemlju. Naša zemlja je bila u ratu, naša se zemlja ocjenjuje kao zemlja visokog rizika, što su oni, kad su odlazili iz naše zemlje, sasvim drugačije protumačili i pohvalili
sigurnost i sigurnost se osjećali u našoj zemlji. To je zasluga prvog gardijskog zbora, zasluga svih službi koje se brinu i štite takve osobe. A nama, što je najvažnije i koji je prioritet naših zadaća, je sigurnost našeg predsjednika. Vi znate o opasnostima sa istoka, teroristima koji prolaze ili dolaze u blizinu Hrvatske ili u samu Hrvatsku. To je naša glavna zadaća, zaštita predsjednika Republike Hrvatske. Doista, ta 1995. godina koja velikim zlatnim slovima će biti upisana u povijest Hrvatske, isto tako velikim zlatnim slovima će biti upisana i u povijest stvaranja i djelovanja vojne policije Oružanih snaga Republike Hrvatske. Oba dvije zadaće, i borbenu i vojno-policijsku, postrojbe vojne policije su izvršile na visokoj razini uz maksimalno angažiranje svih pripadnika vojne policije. 1995. je otišla u povijest, došle su nove zadaće, nove obaveze, nova kvaliteta u radu, tako da doista krenuli smo sa mnogim stvarima za koje nismo imali vremena i 95. i ranijih godina. Novi stražari skup. Sada smijemo počet. Sada je stražarsko mjesto broj 1, pristupno stanje. Sada je stražarsko mjesto broj 1, pristupno stanje. Sada je svoja mjesta. Dalje, op. Ovišći korak. Imate od praktično 90. godine
zahtjeva da se ne naoružavamo, pa je u 1991. koja ih je velikom brzinom demantirala, takve koji su to zahtijevali, do smjene ministra, do pisanja o visokim dužnosnicima Hrvatske vojske i Ministarstva obrane na jedan neprimjeren način u ratnom vremenu. Dakle, to razdoblje pamtim po velikom i strahovitom samoprijekoru hrvatskih ljudi, od vojnika do generala, koji su radili i obavljali svoj posao, koji su zapravo spremali i Bljesak, i Ljeto, i Oluju koja se dogodila. Mislim da su ih te veličanstvene pobjede Hrvatske oružane sile, hrvatskoga naroda, u svakom pogledu najbolje demantirali. Kad sam bio na prvom skupu ovdje na ovome mjestu, isto tako iznenađujuće velikom i velebnom, ne tako velikom kao danas, tada sam vam obećao, možda i u nešto malo zavijenom obliku stvaranje slobodne Hrvatske. Pred godinu dana obećao sam vašem gradonačelniku, uvaženom gospodinu Grabiću, da ću mu doći u Split sa vlakom iz Zagreba. Održao sam ta dva velika obećanja. Šta mi preostaje još da vam obećam? Svibnja ove godine počelo je razvojačenje istočne Slavonije. Za nadati se da će i pitanje istočne Slavonije biti riješeno vrlo brzo. Hrvatski je narod i hrvatska vojska pobjednik u ovome ratu i u tom pogledu mi možemo biti posve zadovoljni. Objekat broj 5, Lima 1243, smjer 92,4, daljina 10,9, brzina 7,2, kurs 355,9, vrijeme 15.01. I objekat broj 6, Lima 11.12, smjer 302,6, daljina 9,6, brzina 10,1, kurs 153,2, vrijeme 15.01. Gospodine zapovjednici, u našem sektoru uočeno je sumnjivo kretanje na nerastanjenom otoku. Gospodine poručniče, dobio sam kartu. Znači, po podinanoj karti pozicija C6 potrebito je sljedeće. Pojačati stupanj bojeve spremnosti. Prvi OVS će pojačati mjere sigurnosti oko štićenih objekata na objektima straže i vojarne. Prema planu intervencije, interventna skupina spremna za intervenciju sa 3 gumena čamca, glisera, krenuti sa pozicija A, B i C. Interventnoj skupini potpora za iskrcavanje biti će motorni brod Krasnica. Osigurati priču u ustrelju. Molim vas, krenite na dovršenje svojih zadaća. Thank you.
Thank you.